postoje sjednice, ako se donese takav zaključak, mislite li da će vlada uspjeti u tih 15 dana koliko je rok, ne znam, dogovoriti se sa službenicima, pravosudnim svojima sa već mjesecima pokušava pregovarati, ali ništa od toga, i s druge strane, da će reći postupnici za okay, dakle, mi ne tražimo od njih zaključkom da oni pregovaraju. Pregovaralo se. Mi tražimo da, dakle, se povise plaće i da se zatvori štrajk. A ne da krenu unutar 15 dana pregovarati. To je prvo. Znači da ćete u načelu tih 15 dana to sad odlučiti napraviti kada već mjesecima to ne čine? Iako su posljedice. Ako se izglasa takav zaključak Sabora, onda oni to moraju napraviti. Onda je to, kako da kažem, Sabor je zapravo nadomjestio svojom odlukom odluku vlade. Druga stvar što se plina tiče, jednako tako, Sabor će svojom odlukom nadomjestiti neodlučivanje vlade, odnosno, reći ću vrlo otvoreno, potpuni kukavičluk premijera. Ali